Poštovani gledatelji, lijep pozdrav iz središnjice HDZ-a. Nije gotov prvi krug, ovo je tek stanka. Drago mi je da mogu pozdraviti predsjednika HDZ-a Andreja Plenkovića. Dobrodošli u program RTL-a. Hvala lijepo na pozivu, dobrodošli i vi. Hvala lijepo što se držite dogovora intervju. U istinu je događajima krcat dan, niste iznevjerili, držite se dogovora. Što je ovo sada, stanka u razgovorima ili kraj prve runde, kako kažu moji? Pa ne, to je moja gesta prema vama i gledateljima RTL-a. Evo, naši suradnici, dakle moji suradnici, kolega Jandroković i ostali koji su u pregovaračkom timu Hrvatske demokratske zajednice nakon jučerašnjeg sastanka Nacionalnog vijeća, razgovaraju sa gospodinom Petrovom i drugim kolegama iz Mosta o našoj budućoj suradnji, o strateškom okviru te suradnje. Dakle, moj je cilj da u ovom trenutku uspostavimo temelje kako bismo za hrvatske građane, za hrvatske ljude, hrvatsku javnost što prije mogli biti u poziciji oformiti buduću vladu i stabilnu parlamentarnu većinu. Jesu li ovo razgovori o uvjetima Mosta ili o budućem izgledu vlade? Ovo su razgovori prije svega o tome kakav je novi HDZ, HDZ kojeg gradim, kojeg mijenjam, koji mislim da je bitan akter na hrvatskoj političkoj sceni, najjača stožerna hrvatska stranka oko koje se okupljaju drugi partneri, koja je u biti uvjerljivi, relativni pobjednik izbora, ali sasvim jasno pobjednik izbora. S Mostom, s kojim smo do sada imali suradnju, želim vrlo jasno poručiti da imamo puno respekta, jer čestitao sam gospodinu Petrovu na odličnom rezultatu na ovim izborima. Oni smo prvi izbor. I želimo da, ako je to moguće, dogovorimo suradnju, naravno i s njima i sa još nekim drugim partnerima. Ovo su razgovori u biti pojašnjenja ovih 7 točaka koje je Most nazvao malim doprinosem za bolju Hrvatsku. Na ovom sastanku koji još traje, razgovarate li onih 7 uvjeta Mosta ili ste već to prihvatili i sada razgovarate o budućoj vladi? Razgovaramo ovih 7 točaka, u biti tražim određena pojašnjenja, budući da svaki od tih aspekata zahtjeva konkretne zakonske prijedloge. Mi smo za to da Hrvatski sabor i donosi prijedloge koji su kvalitetno pripremljeni, koji su dugoročni, koji su doprinos boljem uređenju određenih područja i stoga želimo određena pojašnjenja. Kako se ponaša Most, ako smijemo pitati, je li dalje tvrd pregovarač? Oni, naime, kako doznajem, traže jamstva da će te izmjene zakona uistinu i biti provedene u određenom roku. Razgovaramo. Ja nisam doživio nikakav ultimativan ton. Shvatio sam da su svih tih 7 točaka svojevrsna politička poruka Mosta o tome na koji način vide da bi se institucije političke stranke trebale odgovorno ponašati prema hrvatskim ljudima. Traže nikakva jamstva? Razgovaramo. To su razgovori koji su tek danas krenuli u 17 sati, dakle oni se nastavljaju, imamo još dosta toga za analizirati. Poznat je njihov prijedlog, neki ga također nazivaju uvjetom, da sve te izmjene zakona koje oni žele da se provedu, žele da se naprave prije sjednice vlade, prve sjednice vlade. Smatrate li da je to moguće s obzirom da neki zakon i izmjene morate tražiti zapravo i mišljenje Europske unije? Da, metodološki različite su teme, teoretski i pravno gledajući to je moguće, međutim ja sam i kao pravnik i kao zastupnik u Hrvatskom saboru, nekada sam bio državni tajnik u vladi, skloni redovitoj proceduri, dakle hitna procedura koristi se u iznimnim situacijama, mislim da je dobro da svaki zakonski akt prođe odgovarajuću proceduru mišljenja vlade nadležnih resora, pa između ostaloga oko nekih bi možda trebali imati stav Europske komisije. Pretpostavljam da govorite o ZERP-u i o izmjenama zakona o HNB-u. Pa što se tiče HNB-a, mislim da je tu stvar vrlo jasna. Dakle, nemojmo je predimenzionirati. Kolege iz Mosta žele dati temelj za rad državnoj reviziji kada je riječ o zakonitosti poslovanja, a ni na koji način ne ulaze u one ovlasti HNB-a, niti u njenu neovisnost kada je riječ o monetarnoj politici. Je li vam to prihvatljivo? Što mi ćemo detaljno čuti to danas od naših kolega što žele i onda ćemo donijeti stav. Generalno, gledajući svih ovih 7 uvjeta, kako vam se čini? Realnima? Pa neki su prihvatljivi, mislim oko nekih možemo postići vrlo brzo suglasje, oko nekih mislim da treba dulji rad buduće vlade, nadležnih resora da bi mogli postati kvalitetni zakonski prijedlozi. Koliko im dajete vremena Mostu? Nije stvar davanja vremena Mostu. Ono što ja želim da nakon ovih izbora koji su bili prije samo 2 dana uzmemo onaj rok koji nam daje ustavni okvir i da se u tom roku dogovori sve. Dakle, da se dogovori program buduće vlade, njen sastav, parlamentarna većina,
naravno i ljudi koji će u njoj sudjelovati. Htio bih da idemo na jedan cjeloviti način u ovoj postizbornoj fazi u dogovora. Rekla je i predsjednica države da neće tolerirati odugovlačenje. U tom kontekstu još jednom, je li realno da potrošite sljedećih 30 dana, 2 tjedna? Znam da ne volite razgovarati u tim kategorijama, ali hrvatsku javnost zanima. Pa dobro, ono što je isto važno, dakle, naši ljudi moraju biti upoznati sa onim što nam okviri zakonski i ustavni dopuštaju. Dakle, vidjet ćemo kada će biti proglašeni službeni rezultati izbora. Nakon toga počinje teći rok od 20 dana. Prema tome, ja bih volio iskoristiti sljedećih 20-25 dana da sve ovo što je pred nama riješimo na vrijeme. Vlada trenutna vodi svoje poslove sasvim normalno i ne vidim nikakvu dramu da to sve mora biti sutra. Jasno. Kada prođe ova faza razgovora, naravno morat ćete pričati onome što se nepopularno naziva foteljama. Ako bi vas MOST tražio da im date mjesto predsjednika Hrvatskog parlamenta, biste li na to pristali? To u ovom trenutku nije bilo na dnevnom redu, niti ću odgovarati u ovom trenutku na hipotetička pitanja. Onda neću pitati ni za MUP. Nijedan resor nije na redu. Odgovorim onome što je na dnevnom redu, a to je ovih 7 točaka. 17.7. 16.7. HDZ je bio na koljenima. U međuvremenu uspjeli ste dići stranku i pobijediti na izborima. Što ste to napravili? Kako ste to izveli? Da, to je dobra tema za analizu jednog možda magisterija, doktorata, nekoga na politologiji. Mislim da smo napravili veliki posao. Dakle, moja osnovna misija je bila povratiti vjerodostojnost i povjerenje birača Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Imam veliki respekt prema svemu onome što je učinio prvi hrvatski predsjednik, naši utemeljitelji, svemu što čemu je stranka doprinijela i tijekom 90. godina zajedno s hrvatskim braniteljima bila prva koja je i reintegrirala mirno hrvatsko Podunavlje, znala poduzeti vojno-redarstvenu operaciju u smislu kada je vodila državu, donijeti ključne odluke i naravno i u procesu prilagodbe Europskoj uniji i članstvu u Sjevernoatlantskom savezu. Sada smo krenuli u jedan povratak povjerenja. Imali smo prilično neugodne rejtinge prije samo 2,5 mjeseca. Međutim, pristup koji smo zauzeli, okrenut budućnosti, vrlo jasan program, gospodarstvo, radna mjesta, demografska obnova, pravna sigurnost, retorika koja, vidite, kompletno promijenila ton kampanje, je očito dobro prihvaćena od hrvatskih birača. Je li vas nazvao bivši predsjednik Tomislav Karamarko da vam čestita na ovom izbornom uspjehu? Nije. Ne. Kada razgovaramo o ovom formiranju buduće vlasti, počeli ste sa MOST-om. Prvo ste njima, kako ste rekli, kao prirodnom, budućem, mogućem savezniku dali prednost. Jeste li već uspostavili kontakte i sa drugim potencijalnim partnerima ili čekate da prvo riješite s MOST-om pa onda prelazite na sljedeće? Pa naš prvi razgovor je okrenut prema MOST-u. Obavili smo razgovore i sa predstavnicima nacionalnih manjina. Mislim da bi bilo dobro da HDZ kao stranka koja želi pokazati poštovanje u zaštitu manjinskih prava, isto tako traži jednaku zaštitu i prava Hrvata u drugim zemljama. Jeste li spremni, prekidam, njima dati mjesto u vladi nacionalnim manjinama da imaju jedno svoje ministarstvo? Nismo o tome razgovarali. Ja bih volio da nacionalne manjine podrže rad buduće vlade koje ću ja biti na čelu, ja se nadam, da nađemo modalitete suradnje, jedan kvalitetan okvir, ali o konkretnim mjestima ministarskim nisam razgovarao ni sa svojim suradnicima, kamoli sa nekim drugim akterima. Moje pitanje glasilo, jeste li već uspostavili kontakte? Priča se o HNS-u, priča se još o nekim zastupnicima, posebno sada kada Zoran Milanović odlazi, postoje se pitanje što je to sad više narodna koalicija. Postoji li već taj kontakt s nekima, s nekim političkim? Postoje određeni neformalni kontakti. Dakle, Hrvatska je poprilično mala zemlja u smislu da se svi politički akteri poznaju, ali nikakvih konkretnih pregovora o nekoj budućoj koaliciji nije bilo, pa i s nekim ljudima iz narodne koalicije. Bilo je kontakata u posljednja 2 dana, ne konkretno sa mnom, ali s nekim drugim suradnicima. Međutim, bez ikakvih obaveza i dogovora, normalno je da u jednoj fazi kada je sasvim jasno ko je pobjednik, a ko je gubitnik izbora, da pojedini partneri u toj koaliciji obavljaju razgovore i sa HDZ-om. A HNS? Bili su određeni kontakti. Jesu? Jesu, ali bez ikakvih dogovora. Kontakti su u jednoj razgovori. Gospodin Vrdoljak kaže da ne bi pristao na suradnju. Pa evo, što se mene tiče, nije koga bilo, nema bez njega se može ili? Ne, nije bilo dogovora o suradnji, ali su kontakti uspostavljeni. Vodimo računa da su svi izabrani da bi pridonijeli boljoj Hrvatskoj i vlasti. Prema tome, normalno je da postoje kontakti, ali bez ikakvih razgovora o nekoj koaliciji. Iako vi želite stabilnu vladu i stabilnu vlast, moram vas pitati kolike su šanse za manjinsku vladu?
Mislim da će biti vrlo stabilna većina koja će podržavati iduću hrvatsku vladu. Ovo što smo imali u posljednje vrijeme, dakle u zadnjih evo desetak mjeseci, sigurno nije scenarij koji bilo ko od nas ponovo priželjkuje. Ja očekujem stabilnu vladu s jasnim programom za 4 godine. Milanović jučer kad se obraćao javnosti i kada je najavio da odlazi, govoreći o vama, rekao je da ste mu rekli da ste već umorni. Kaže da ste umorni. Jeste li umorni? Pa evo vidite, izgubio sam doslovno 10 kila. Svako bi bio umoran na mom mjestu od 20. otprilike lipnja. Dakle, kad sam najavio svoju kandidaturu za predsjednika HDZ-a, ja sam kontinuirano bio u 2 kampanje svakoga dana. Bilo tko drugi bi bio umoran na mom mjestu i normalno je da tako nešto kažem. To je istina što je rekao, ali velike su odgovornosti pred nama i nema niti vremena, niti volje za umor. Kako ste doživjeli njegov odlazak? Rekao sam već, dakle, rezultati izbora imaju političke posljedice za čelnike stranaka. Nije on očito jedini čelnik stranke koji je nakon ovih rezultata izbora, kada je hrvatski narod rekao tko ide dalje, a tko je odradio svoju dionicu, je očito povukao potez koji je, po mom sudu, nakon ovakvog izbornog poraza, i to 6. bio logičan. Što bi dolazak Tonina Picule, po vašem mišljenju, značio za političku scenu u Hrvatskoj? Pa ja se ne želim miješati u to koga će SDP u daljnjem procesu internom, oni će se očito sada fokusirati na svoju unutarstranačku kampanju, birati za predsjednika. Kolega Piculu upoznam, surađivali smo u Europskom parlamentu, znamo se iz Hrvatskog sabora, iz vremena dok je bio ministar vanjskih poslova. Međutim, to je na SDP-u da oni izaberu svog kandidata, svoj smjer i svoje profiliranje. HDZ je odabrao mene. Moja emisija dugoročna, profilirajuća i transformativna kad je reč o HDZ-u, a uz veliku podršku naših prijatelja u Europskoj pučkoj stranci. I još jedno vrlo važno pitanje, INA. Znamo da treba biti, dakle, i odluka arbitražnog suda. Što očekujete i čemu se nadate? Na čemu ćete inzistirati? To je jedno od krucijalnih pitanja u Hrvatskoj. Točno. INA kao strateška naftna kompanija, zaštita hrvatskih interesa, maksimalno poštovanje međudioničarskog ugovora, što znači naravno i glede rafinerije Sisak i Rijeke i naravno nastavka arbitražnih postupaka koji traju. Mislim da je to u ovom trenutku ključan okvir. Razgovarat ćemo sa mađarskim partnerima. Mislim da je to bitno uz jasnu zaštitu naših nacionalnih interesa. Vjerujete li da će odluka biti u hrvatsku korist? Razgovarat ću sa pravnim timom koji vodi taj cijeli proces. Ja iz moje aktualne pozicije nisam imao nikakav naslov da se s njima sastajem. Ukoliko dobijem povjerenje, naravno, parlamentarne većine kao predsjednik vlade, bit će to jedna od bitnih tema i među prvima s kojom ću se baviti. Gospodine Plenkoviću, hvala lijepa na ovom intervjuu. Vi sad morate spustiti se kat niže i nastaviti razgovore. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Gledali ste intervju sa predsjednikom HDZ-a Andrejom Plenkovićem.